Ja večeras neću pjevat bend, ja nismo na njima uvježbali, molim vas, ja veliki pljesak. Ali mi jesmo! Sada ste vi uvježbali? Asti majke. Ali opasti! Ja samo moram reći da vas sve skupa pozdravljam, da vam zahvaljujem što ste došli. Ovo je bio poziv koji se ne odbija od onog malog Ragnara iz Piska. Mali Ragnar iz Piska, da vidim gdje su ti vikinzi! Uglavnom, ja moram reći da sam došla ovdje iskreno po besplatnu psihijatrijsku pomoć. Jer sam ja žrtva 10 godina sistema, upoznavali su me sa raznim strukturama naših državnih institucija, od policije, DORH-a, USKOK-a, socijalnih službi, skrbništva i eto, ja sam nešto na primjer napravila. Gospodin Zim je u ispitivanju, molim se jedan pljesak za to. To je onaj doktor što nije uživio Bandića. Da, ali nekomu je to trebao reći, neko je nalogodavac toga i onaj koji je izvršio to je vještak. Pošto sam onda rekla da sam žrtva tih institucija, tako da nisu shvatili da je vještak također isto u priči, kao što je i ovdje. Naime, svugdje je sve isto, u socijali ili u ovim nekretninama. Samo što je puno tužnije kad nam prodaju dicu nego kamen, ipak to moram reći. Ne znam se šta je gore. Ili more. Tako da, ja neću pivat, ovdje vi ćete pivat, ono sam mogu. Ok, možda je. Ajde, ok, skidajte, ajde. Ok, nakon toga ja odmah idem. Pozdravljam Borisa, ne znam je li tu, ja ga uopće nisam niti vidjela. Boris, evo mali iz Piska. Jedan veliki pljesak za malo iz Piska! Da je tvoja ubrana, pričali smo